Ova vijest će zapaliti strasti. Hajduk Split je spreman oteti veliku želju Dinama Zagreba u onome što bi mogla biti najveća transfera u povijesti kluba. Informacija je vruća i ekskluzivna i nećete željeti propustiti ovaj iznenađujući preokret. Pridružite nam se i odmah se pretplatite na naš kanal kako ne biste propustili ni najmanji detalj ove nevjerojatne priče koja će uzburkati hrvatski nogomet u idućim danima. A sada, pređimo na ono što je bitno. Renomirani talijanski novinar Lorenzo Lapor, specijaliziran za transfere i suradnik brojnih međunarodnih stranica, upravo je objavio ekskluzivnu informaciju o Hajduku. Prema Leporeu, klub je u pregovorima oko dovođenja istaknutog igrača iz HNL-a i hrvatske mlade reprezentacije, koji je već duže vrijeme povezivan s Dinamom. Tko je taj igrač? Radi se o Luki Stojkoviću, talentiranom mladom igraču u dobi od samo 19 godina, sposobnom za igranje na više pozicija. U svom posljednjem klubu, Lokomotivi, pokazao je svoju svestranost, uglavnom igrajući kao lijevi krilni igrač. Lorenzo Lapor otkriva da je Hajduk spreman izdvojiti 2,5 milijuna eura, ali Lokomotiva traži više. Izgleda da je borba za ovog obećavajućeg igrača iz hrvatskog nogometa sve vruća. Ali to nije sve. Trener Hajduka, Ivan Leko, jedva čeka imati Stojkovića u svom timu. Igrač je velika želja trenera Bijelih, a mogući transfer obećava ojačati momčad za iduću sezonu. Hoćemo li vidjeti ovog mladog talenta zasejiti na terenu u dresu Hajduka? Za sada toliko, prijatelji. Ostavite svoj lajk da pokažete podršku i ne propustite nijedan detalj sljedećih poglavlja ove nevjerojatne bitke za ovog mladog talenta. I ne zaboravite se pretplatiti kako biste pratili sve o Hajduku zajedno s nama. Do sljedeće vijesti!